izmjena Ustava kakve traži, HDZ ne da, znači do izmjena Ustava neće doći. Ajmo pričekati. Hajdemo pričekati i vidjeti hoće li se neko privesti pameti. Ako se pameti HDZ ne privede, onda je potpuno jasno da do izmjena Ustava u Saboru neće doći, ali na drugi način, a bio to i referendum, hoće. Ili kao što je jedna moja kolegica prije nekoliko dana rekla, ako HDZ bude tvrdoglav, onda one izmjene Ustava koje su predložili biti neće, ali ove o kojoj mi danas ovdje govorimo, itekako hoće. Što se tiče, dakle, referenduma, bilo je napisao po novinama da možemo li izgleda taj referendum, jeste li onda svi ujedinjeni, ako to bude opcija oko referenduma, kada bi se išao onda s ovom opcijom? Da se čekalo proletiti? Vidite nas ovdje, vidite da je stav oko ovoga jedinstven. Znamo što hoćemo i zašto hoćemo. Ali kao što je kolegica Peović rekla na samom početku, procedura postoji. Ona se trenutno vodi u Saboru. Pokušavamo iskoristiti sve one mogućnosti pritiska, uvjeravanja, ako hoćete ih tako nazvati, koje imamo. Ako to ne uspije, onda ćemo ići prema referendumu. Ali tek i kada iscrpimo sve mogućnosti koje nam stoje na raspolaganju u parlamentu. I kada tu odluku donesemo, onda ćemo o njoj obavijestiti javnost. Znate da postoji određeni formalni preduvjeti za organiziranje referenduma, kao što je sastavljanje inicijativnog odbora, to ne mogu odlučiti političke stranke, moraju se udružiti građani. Razgovaramo sa brojnim sudionicima civilnog društva koji isto smatraju da se ova stvar treba napraviti. Kada za to dođe vrijeme, jasno ćemo vam reći. Toga i toga dana kreće referendum sa tim i tim pitanjem. Iako je pitanje unaprijed jasno. Želite li da žene u Hrvatskoj imaju pravo samostalno i slobodno odlučivati o svojem tijelu? Vrlo jednostavno. Da, ne. Možemo to riješiti kroz Sabor, a možemo po potrebi na referendumu.